Dobar dan svima. Da, otkrili smo tu veliku, najveću aferu zapravo u Hrvatskoj, jer da tada nismo izašli i pokazali sve neshvatljivost te uredbe, danas bi hrvatski građani plaćali milijarde i milijarde kuna, odnosno kroz par mjeseci koje bi se kralo kroz plin. Treba zapravo navesti da uredba kao takva je bila donijeta kao posljedica, sjetimo se, afere Škugor, a nakon toga zapravo je ta ista uredba povezala tu novu aferu kojom se krao plin kroz malo kompleksni način gdje je bilo uvedeno puno više aktera. I to je bilo vidljivo već iz trećeg mjeseca ove godine da će oni ići u takve makinacije, s obzirom da je bio osnovan krizni stožer u kojem su bili zajedno svi akteri, od Pavle Vujnovca do Hrotea do predsjednika uprave HEP-a. Sa ovog mjesta ovdje smo još i ranije najavili, niko nas nije ozbiljno shvaćao, da će Most zajedno sa svojim partnerima ići u razbijanje hvarskog kartela, koji je glavna osoba koja vodi taj kartel je premijer Plenković. Najavili smo da ćemo ići u razbijanje kartela kojem je glavna osoba uz premijera Plenkovića Frane Barbarić, koji je vrlo vjerojatno na apanažama ovoga plina, ali i dolje u izgradnji onog kabliranja prema uvalama koje je otkrila televizija Nova TV u suradnji sa nama koji smo to otkrivali, zapravo izgradio vilu s bazenom. Otkrivali smo također u tom hvarskom kartelu da je tu Ivo Milatić koji koristi Ministarstvo gospodarstva kao svoj OPG gdje prodaje svoje vino. Otkrivali smo također da je od tog istog Ministarstva gospodarstva napravio kupleraj. Otkrivali smo isto tako da je povezanost između HEP-a i PPD-a bila više struka čak i ranijih godina, jer još do dan danas nije razjašnjena transakcija iz 2021. godine, kako to da je na tenderu odbijen bio jeftiniji dobavljač, da bi u drugom krugu PPD bio po puno većim cijenama prihvatljiviji za plin, i ne samo to, nego je tada nije plaćeno u akontacijama, nego u punom iznosu, da bi nakon toga HEP išao u zaduživanje kod komercijalnih banaka i kod države. Također ćemo najaviti danas, dakle, da ovoj aferi nije kraj i da se tu neće to zaustaviti, da smo samo pokrenuli lavinu koja ima dodatne reperkusije. Nažalost su to prepoznale određene europske kuće kao što je FTNT, financijska agencija koja nas je stavila u sivu zonu kao jedinu europsku zemlju Europske unije, gdje je povećana vjerojatnost pranja novca i financiranja terorizma u takozvanoj smo sivoj zoni. I također postoji povezanost, dakle, ovo je sve bilo planirano, jer nije čudno bilo da je premijer Plenković zajedno sa financijskom agencijom HANFOM vršio pritiske na privatno poduzeće kao što je Allianz Osiguranje, kako bi na kraju dana opet pogodao ni manje ni više nego PPD-u, odnosno Pavlu Vujnovcu, koji je htio iskoristiti i naše mirovinske fondove kako bi preuzeli Forte Novu. Također, ti mirovinski fondovi su bili iskorišteni za kupnju hotela na Braču, a to je sve bilo financirano sa novcima koji se izvlače preko brojila, koje smo također najavili i postavili pitanje zastupničkom premijeru Plenkoviću, da se krade novac i izvlači novac iz HEP-a preko brojila, jer se konstantno zadnjih 6 godina odabiru isti dobavljači, i to po cijenama koje su dvostruko veće nego neko tržišne. Dakle, zadovoljni smo u smislu da smo zaustavili tu aferu, međutim nismo stava i ne likujemo nad ovom situacijom. Na kraju dana smo razmišljali o građanima i na kraju dana ovo je naš posao. Prema tome, nas jedino sad u ovom trenutku interesira prije svega politička odgovornost, s druge strane financijska odgovornost, jer su pokradeni milijuni, a mogli su biti pokradene milijarde, i na kraju dana i zakonodavna odgovornost, gdje smo se stvarno, evo, pouzdali u institucije i na njih stavili da USKOK i na kraju DORH odrade svoj posao do kraja i vrate taj kredibilitet, jer nitko ne želi živjeti u društvu gdje se svakih 6-7 mjeseci kradu milijarde plina.